Na mladima svijet ostaje, tako bar kažu. A je li lažu? Provjerite u emisiji Radija 057 svaki petak u 12.30. Na mladima svijet ostaje. Slušamo se petkom u podne i po. Za prvu emisiju Na mladima svijet ostaje imamo u gostima učenika 3. razreda pomorske škole Lucijana. Sam dobro rekao? Čuču i njegovog pedagoga iz pomorske škole, također Marin Perinčić. Ajme, mam, sorry. Perinić, to sve ide u emisiju. Školski pedagog inače i to su i učenik pomorske škole. Bok, ja sam Lucijan, pozdrav slušateljima Radija 057. Lijep pozdrav svima, ja sam Marin Perinić, pedagog pomorska škola Zadar. Na mladima svijet ostaje. U ovoj emisiji nastojimo pažnju obratiti na teme na kojima mladi ostaju u Hrvatskoj, ajmo reći, i na mladima naš svijet ostaje, i ne samo naš svijet, nego i Hrvatska. E sad, kako smo mi ugostili pomorsku školu Zadar, ona obrazuje specifičan kadar, buduće pomorce, i sad, je li za njih važi i posebna pedagogija? Ne, sama srž didaktike, poučavanja i metodike u svim predmetima i smjerovima su u pravilu manje više isti. Jedina razlika
je ona u metodici stručnih predmeta, ali to nije baš toliko presudna razlika s obzirom na ostale predmete i smjerove. Ono što se mi kao škola posebno trudimo jest u ovoj odgojnoj domeni škole, dakle njihovo obrazovanje obogaćujemo i raznim kulturnim sadržajima, kazalištima, izložbama, putovanjima, literarnim radionicama, humanitarnim radom i tako dalje. Evo Marine, možemo i vas pitati, ali naravno i Lucijana, kakav je profil učenika koji se spremaju za taj poziv, koji eto unatoč svoj toj tehnologiji koju vi imate na svom, u svojoj školi i ne samo u školi nego općenito u Hrvatskoj, sva ta tehnologija i u svijetu kako napreduje, koja unatoč ostaje kruh sa 7 kora. Evo mogu ja prvi. Ono što smo primijetili kroz dugi niz godina, kroz statistiku zapravo, je kako dobivamo učenike koji napreduju u svom obrazovanju prateći srednju ocjenu, prosječnu srednju ocjenu učenika, vidimo zapravo kako učenici konstantno napreduju prema boljem uspjehu. Naši učenici su također često i druga ili treća generacija pomoraca obitelji, tako da su oni već iz prve ruke mogli svjedočiti koliko taj poziv donosi lijepoga, ali i onog manje lijepog u živote njihovih obitelji. Lucijane, jel se ti nalaziš u ičemu u ovome što je Marin rekao? Da, naravno, ja sam u svojoj obitelji treća generacija pomorca, znači moj otac i moji djeci su išli u pomorsku školu Zadar i to na neki način ide kroz moju obitelj, ali da, rekao bih također da najčešći profil učenika u pomorskoj školi je osoba koja ima prijašnjih nekakvih iskustva vezanih za more ili nešto slično. Kakav je odnos učenika prema tehnologiji koja im je primarna u edukaciji? Znam i sam, pričao sam sa vašim i ravnateljem ovdje u jednoj emisiji prije koju smo imali, rekao je da je pomorska škola jedna od, ajmo reći, po tom pitanju tehnologije najopremljenija, imaju simulatore. Generacijski naši učenici pripadaju u Z generaciju, to je generacija koja je u tehnološkom smislu prva generacija koja zapravo ni ne zna svijet osim ovog informatičkog svijeta u kojem danas živimo. Dakle, oni su pravi digitalni urođenici za razliku od nas digitalnih pridošlica. Učenje s pomoć simulatora je njima izrazito zanimljivo i zapravo jedva čekaju 3. i 4. razred kada oni počinju raditi nešto konkretno na njima. Naša škola je opremljena najsuvremenijim navigacijskim i brodostrojarskim simulatorom. Imamo 2 pametne ploče koje smo dobili kroz pilot projekt e-škole, jednu sa vlastitim sredstvima, a u planu je i postepno povećanje broja pametnih ploča u svim razredima. Također kroz e-škole smo dobili i 30 tableta koje možemo koristiti u nastavi, a u zadnjoj smo fazi realizacije nabave laboratorija engleskog jezika, čiji ćemo korisnici biti prvi i za sada jedini u Hrvatskoj. Također, uz nadogradnju navigacijskog simulatora koje smo imali na početku ove školske godine, u fazi smo i kupovanja GMDSS modula za taj navigacijski simulator. Lucijane, što ti kažeš o svojoj toj tehnologiji, jel tebi se sviđa biti na tim simulatorima? Ja nemam pojma o čemu je tu riječ, nikad nisam išao u pomorsku školu, pa ti meni lipo sve objasni. Pošto sam ja tek 3. razred srednje škole, ja još nisam krenuo u program sa simulatorima, ali razgovarao sam s starijim kolegama koji su to odradili i oni su mi rekli da je to jako zanimljivo i da im je jako drago da zapravo imaju pristup takvoj tehnologiji. I da bi se trebao, da bi trebao jedva čekati da dođem u taj program da vidim svoju prvu ruku kako je to. Put this emotion, waves of emotion, and I'll go there with you. Anticipation, so close I can taste it. There's one thing left to do. Yeah, we've come so far and we've almost done it all. We can't stop here. I think you and I see this eye to eye, right here next to you. I know you feel it too. There ain't nobody else. I want you to myself. I feel so close to you. I know you feel it too. There's one thing left to do. One thing left to do. One thing left to do. One
give it one night, like once in a lifetime. There's one thing left to do. I think you and I see this eye to eye, right here next to you. I know you'll feel it too. There ain't nobody else. I want you to myself. I feel so close to you. I know you'll feel it too. There's one thing left to do. Mladima svijet ostaje. Kao što znate, učenici pomorske škole često sudjeluju u humanitarnim akcijama, ali zamislite ovo, oni su svoj simulator svojim sredstvima dobili i kupili, možemo to tako reći, ali oni sudjeluju u humanitarnim akcijama, to jest donacijama. I sad evo, kome vi sve darujete i kako to utječe na učenike pomorske škole? Jako dobro pitanje i teško mi je odgovoriti na njega, toliko je tih aktivnosti i velika vjerovatnost kako ću nešto zaboraviti spomenuti. Kako sam već ranije spomenuo, mi kao škola se trudimo razvijati kod djece osjećaje humanosti, tolerancije, suosjećanja i odgovornosti za sebe i zajednicu. Pa tako smo prvi srednjoškolski aktiv darivaoca krvi, a i među starijima smo općenito u Zadru. I moram napomenuti, to sam saznao tek na prošlom darivanju krvi, jedini smo aktiv srednjih škola koji krv dariva dva puta godišnje. Tu sudjeluju učenici, ali i djelatnici, ipak i moramo pokazati vlastitim primjerom. Pa tako sam ja na ovom darivanju krvi darovao krv 29. put. Darujemo socijalnu samoposlugu, posjećujemo za blagdan Svetog Nikole i darujemo štićenike doma Sveti Frane. Jedan put godišnje posjedimo zajednicu Čenakolo, razna darivanja Caritasa itd. Pomažemo i razne zadarske sportske klubove i sportaše, posebito naše učenike. Sjećam se da smo jednom učeniku kupili za potrebe natjecanja svjetskog prvenstva u ribolovu. Smo mu darovali ribički štab za natjecanje. Podržali smo i naše Miočane sad nedavno na odlazak na svjetsko prvenstvo u košarci. Diskretno pomažemo i naše učenike slabijeg socioekonomskog statusa kupovinom knjige, odjeće ili obuće. Kad se negdje putuje, kao što je na primjer maturalno putovanje, a učenik nema sredstava, a ima želju za putovanje, i tu pomognemo, dakle uz onu ponudu, gratis ponudu agencije, mi još sudjelujemo sa dodatnim gratis ponudama za našeg učenika ili učenike. Dakle, stvarno se trudimo vratiti stalno u zajednicu, prvenstveno našim učenicima, pa onda i ostalima. Nedavno smo donirali osnovnu školu Obrovac, odnosno područnu školu Žegar, kada nam se obratila učiteljica, koja je inače i majka našeg učenika. Donirali smo toj školi računalo i laserski pisač, a svim učenicima, njima zapravo pet, smo darovali vlastite tablet uređaje, jer sljedeće godine kreće škola za život, a oni, sad ne znam točno iz kojih razloga, ne bi svi dobili tablet uređaje, već samo pojedini među njima. Učenici, to će nam bolje Lucijan moći reći, obožavaju biti dio svih tih aktivnosti, a često nam se i obrate sa vlastitim zamislima, kome treba pomoći i slično,
Često tu volim parafrazirati J.K. Rowling i reći kako će pomoć biti pružena svima u pomorskoj školi ako je zatraže. Naravno da je učenicima pomorske škole jako drago biti dio svih tih humanitarnih akcija, pomoći ljudima kojima je pomoć potrebna na bilo kakav način na kojim možemo pomoći. I jednostavno jako je lijepo, ja ću iz prve ruke reći, jako je lijepo biti jedna takve zajednice koja pruža drugima nešto što si ne mogu sami priuštiti. Svakako ne bi ispalo da se oni hvale svim tim humanitarnim akcijama, što je pohvalno, neka se hvale, neka na sva zvona govore, to je vrijedno čuti. Pri pomorskoj školi, ovdje na mom šalbakteru, kaže već godinama postoji učenički servis, što ja nemam pojma, što će mi neko reći od vas dvoje, od kojeg škola ima veliki prihod. E sad, što je to, kako to funkcionira, ima li posla, gdje i koliko učenici zarađuju od toga i kako to školu diže na jedan novi nivo. Tako je, značajan dio naših prihoda, osim tečajeva i iznajmljivanja prostora, dolazi upravo od posredovanja u zapošljavanju učenika na području Zadarske županije. Naše vrijedne djelatnice rade stvarno marljivo, cijelo ljeto rade bez godišnjeg odmora i jedna smo zapravo od rijetkih škola koja može reći kako je otvorena skoro 330 dana u godini. Svaki učenik u Zadarskoj županiji koji preko praznika želi raditi treba to napraviti preko Pomorske škole Zadar, odnosno treba doći kod nas, napraviti iskaznicu, donijeti ugovor i onda mi radimo poslove posjedovanja pri zapošljavanju. Posla ima, a učenici rade baš sve, od posla konobara, prodaje sladoleda, rad u marinama, to pretežito naši učenici, dućanima i tako dalje. A koliko zarađuje, tu informaciju nemam, a i ne bih je baš podijelio s vama i da znam. Upravo taj marljivi trud i predanost naših djelatnica koje rade na poslovima učeničkog servisa je ono što nam omogućava da smo kao škola financijski neopterećeni i ne ovisimo samo od države i lokalne zajednice, pa stoga možemo puno ulagati u vlastitu opremu, ljude, učenike i naravno vratiti zajednici dio onoga što smo zaradili. E, Lucijan, aj ti nama lipo isto reci, jesi ti radio što ili samo leža doma i učija? Evo već 3 sezone vježbam živce i koordinaciju kao konobar u kafeću dolje na otoku. Dobro, sad smo čuli kako radiš i kako nosiš tacnu, a kakve ti planove imaš sa svojim školovanjem i ovim budućim zanimanjem općenito? Definitivno po završetku srednje škole mislim ići odmah na faks, čim prije završiti to i naći naravno posao u struci, što sam svjestan da neće biti preveliki problem jer smjer koji ja završavam je vrlo tražen u svijetu. Hvala Lucijane na tvom odgovoru. E sad na kraju jedna osobna priča. Nećete plakati, možda ćete se nasmijati. Kako doći do odgovarajućeg posla s diplomom sociologije i pedagogije? Što je sve prošao Marin Perinić, pedagog ove škole? Reći će vam on sam. Jel baš moram? Kroz pravu kombinaciju znanja, osobnosti i puno sreće. Ali stvarno, sve je ovo zapravo potaknuto nekim člankom što je urednica ove emisije pročitala. Kad je taj članak izašao prije nekih 9 godina, tamo sam lipo friško diplomirao i zaposlio se odmah u skladištu gdje sam i prije sezonski radio. Cijelo to vrijeme sam naravno gledao oglase, javljao se na natječaje, dosta pesimistično jer su mi svi djelovali namješteno. I onda sam čuo kako će se otvoriti radno mjesto pedagoga u Pomorskoj, javio sam svim svojim kolegama za to, jer sam fair i korektan. Prijavio sam se i sam i eto, odabralo se upravo mene, možda to zbog ovog dijela osobnosti, znanja, vidit ćemo. Tek kasnije je netko ravnatelju pokazao članak u kojem se ja jadan žalim i jadam novinarki kako nema posla u struci i to mu je sad postala omiljena priča kad me se nekome predstavlja u školi, društvu i tako dalje. Sjećam se zapravo kako mi iz te perspektive, i sad ovo možda poruka za sve, iz te perspektive mi je stalno djelovalo kako zaista u školu može doći samo netko preko veze. No ono što ljudi nisu svjesni je kako je škola specifično radno mjesto. Recimo, danas nam javi profesorica engleskog kako mora na duže bolovanje ili ne znam porodiljni i tako dalje.
mi ne možemo odmah raspisati natječaj. Postoji jako komplicirana procedura koja zna potrajati minimalno mjesec dana, a tih mjesec dana je stvarno dugo u životu škole. To su 4 tjedna po 3 sata tjedno. To je kasnije ogroman zaostatak koji nemaš kad nadoknaditi. Zato mi moramo odmah nekoga uzeti. I onda prvo zovemo zavod, županiju, pitamo imaju nam koga zaposlati na zamjenu. Ako nema, onda tražimo tu zamjenu, dakle, kako god stignemo i umijemo posvuda. A kad je nađemo, onda ona radi tih 30 do 60 dana koliko treba po zakonu da se raspiše natječaj, koliko ta osoba može raditi bez natječaja. I zato se često stekne dojam kako su svi ti natječaji namješteni, a evo, bar na mom iskustvu, nisu bili namješteni. Eto, poštovani slušatelji, čuli ste sve. Emisija Na mladima svijet ostaje. S nama su bili Lucijan Čuća i Marin Perinić, školski pedagog, i Lucijan, učenik pomorske škole. Ja vas sve lijepo pozdravljam, pa ako vi imate još jednu završnu riječ ili pozdravite koga, vašu školu, sestru, brata, studiju, režiju i tako dalje. Evo, ja bih se htio zahvaliti što ste nas pozvali ovdje na ovaj kratki razgovor s vama, i hvala svim slušateljima, i čujemo se nekom drugom prilikom. Evo, ja bih se isto zahvalio ovoj prilici što ste nas pozvali tu u studio da ispričamo našu priču. Bilo nam je jako drago, ovo je moje prvo radijsko iskustvo, Lucijan je tu malo iskusniji, što se vjerojatno i vidi u samom toku razgovora. Inače, nismo se s time pohvalili, a on je dobitnik županijski na Lidranu za svoju radio emisiju. Nećemo reći gdje, na kojem radiju, ali eto, hvala svima, hvala pomorskoj školi, svim djelatnicima, svim učenicima, roditeljima, a posebno ravnatelju Svetku Perkoviću i radiju 057 na ovoj prilici. Svetko, pozdrav kralju! Na mladima svijet ostaje, tako bar kažu. A je li lažu? Provjerite u emisiji Radija 057 svaki petak u 12.30. Na mladima svijet ostaje. Slušamo se petkom u podne i po.